Pozdrav domovini! Pozdrav! Nestalim i umrlim hrvatskim braniteljima iz Domovinskog rata. Zapovjednika gardijskim savezničkim snagama biti jamac sigurnosti i mira. Raduje nas činjenica kako kroz ovu aktivnost imamo priliku surađivati sa našim ključnim saveznikom i partnerom u području obrane i sigurnosti, Sjedinjenim Američkim Državama. Drago mi je što možemo surađivati sa prijateljima i saveznicima iz Ujedinjenog Kraljevine, Velike Britanije i Sjeverne Irske te Rumunjske. Ovo je prilika za razmjenu znanja i vještina s najboljim vojskama svijeta. Uvjeren sam kako ćete dati značajan doprinos očuvanju, sigurnosti i stabilnosti te ponosno stati rame uz rame s najboljim. Nužnost ovakvih aktivnosti proizlazi iz nove sigurnosne paradigme i sigurnosnih trendova u kojima se svijet nalazi. Naša odgovornost kao pouzdane članice NATO-a je stalna spremnost za pružanje potpore saveznicima. Jer ulaganje u kolektivnu sigurnost, ulaganje u stabilnost, prosperitet, blagostanje našeg hrvatskog naroda i Hrvatske Republike. Ova NATO aktivnost također je prilika za jačanje i naše sigurnosti. Na taj način, kroz predan rad, rad s najboljima, možemo postati brži, bolji i spremniji odgovoriti na ugroze i rizike. Pored toga, jača se savezništvo, interoperabilnost naših oružanih snaga, dijelimo vrijedne iskustva i postajemo snažniji i jači. Ste vi ti bez kojih to ne bi nikako bilo moguće. Vi ste zato najbolji veleposlanici naše domovine. O vama, vašem pristupu i radu, ovisi kako će naši saveznici imati percepciju naše vojske, naroda i domovine. To je velika odgovornost i zahtjevna zadaća. Uvjeren sam kako ćete, kao i do sada, nebrojen broj puta prije vas, vaši prethodnici, uspješno obavljati vaše zadaće. Poštovani pripadnici 8. hrvatskog kontingenta, u provedbi zadaća budite fokusirani, pokažite svoju sposobnost, vjerodostojnost. Pokažite poštovanje i razumijevanje za ljude i običaje zemlje o kojoj idete. Tijekom trajanja aktivnosti neka vam sigurnost i briga za svoje kolege budu uvijek na prvom mjestu. Obavite svoju misiju časno i profesionalno, ponos svih nas. Budite u punom smislu predstavnici jedine nam domovine Hrvatske. Hvala vam. Hvala. Znači, ovdje je baš ono što ste kaže po NATO standardima. Tako je, baš idealno, ajmo reći, za jednu topušnu posljednju. Naših je 80 vojnika, koliko će biti iz ovih drugih zemalja i sve skupa s našima tamo u Poljskoj i koliko to iskustvo i međusobna suradnja doprinosi njihovom daljem iskustvu? Tako je, kao što rekli, naših pripadnika je 80. Od ostalih nacija koje tamo borave, tu su prvenstveno najbrojniji Amerikanci, kojih ima, ajmo reći, jedna ojačana bojna, oko 800 pripadnika. Tu su također pripadnici iz Ujedinjenog Kraljevstva, možda stoji nešto njihovih djelatnika, i iz Republike Rumunjske također oko 100 pripadnika. Tako da, kao što ste sami rekli, to je jedno poprilično dragocjeno iskustvo za svakog našeg pripadnika, od vojnika, dočasnika do časnika. Iz koje ste postrojbe, odakle ste? Iz topničko-raketne bojne. U Bjelovaru? U Bjelovaru. Bjelovarčanka ste? Da, domaća. A zašto ste?
Strašno zahtjevno je da ste odlično pripremljeni. Obuka je bila zahtjevna, pripreme isto tako, ali sve smo to timski odradili i bilo je odlično. Prijavila sam se radi novih iskustva. Dobro, kako izgledaju te pripreme? Jer ipak ojačana prednja prisutnost je u Poljskoj. Što sve morate raditi? Na pripremama se biti pripremamo za sve ono što nas tamo čeka. Zato je obuka intenzivnija, naporna, ali sve se to odradi timski. A vas je 6 žena. Kakav je to izazov za jednu ženu vojnikinju? Pa nema velike razlike između žene i muškaraca, sve radimo zajedno, timski. Tako da ovo neće biti to. Pa mislim da će mi ovo pomoći, ali da usavršim neke svoje prvenstveno znanja i vještine. I neki ljudi, jel, za cijelu vojnu karijeru ne dobiju priliku, jel, da otići u misiju ili dobiju. Ja sam dobila nakon 3 godine, tako da ponosno sam na sebe i tu sam gdje sam. Kako je bila obuka? Obuka intenzivna i meni je bilo zapravo vrlo zanimljivo. Ja sam inače zapovjednik paljbenog voda, a za Republiku Poljsku ja sam zapovjednik iz vidničke desetine. Tako da je tu bilo malih razlika, ali trebaš učiti druge stvari, nešto što nije tebi, jel da? Inače ti je strano zapravo, ali ja sam to savladala za 6 mjeseci i eto, mislim da sam spremna. To je...